Air Power 2009. u dva je dana ponudio 9 sati programa i ove godine privukao 280.000 posjetitelja na vojni aerodrom Celtvek u Gornjoj Štajerskoj. Posebno su atraktivni nastupi letačkih odreda, primjerice ekipe iz Francuske. To je najveća civilna umjetnička eskadrila u Mlažnjacima. Malo je brži ovaj nizozemski F-16, ima 4500 primjeraka i najpopularniji je bojni mlažnjak. Dakako, tu nije naoružan, kao ni JAS-39 mađarskog zrakoplovstva. Ovaj Eurofighter služi za nadzor zračnog prostora 5 evropskih zemalja. Dolazi iz Italije i njime upravlja iskusni test pilot. Maksimalnu brzinu ni približno ne postiže, smotra Air Power ne smije probiti zvučnu barijeru, ali zato posjetitelji smiju izbliza pa iznutra proučavati sve zrakoplove na tlu. Austrijska je vojska svojim nastupima ponajviše htjela demonstrirati svoje udarne potencijale. Svima koje zanima želimo dokazati široke mogućnosti svojih zračnih snaga u akcijama u zemlji i inozemstvu. I drugo, kako vladamo tehnikom. Piloti raznih modela helikoptera pokazuju svoju vještinu u suzbijanju požara, u čemu se sve češće moraju dokazivati i u međunarodnim razmjerima, jer sve su češći katastrofalni požari. A za evakuaciju ljudi iz ugroženih područja služi C-130 Hercules, kojemu je dovoljna posve kratka uzletno-sletna staza. Ovdje Hercules utjelovljuje nepoznati leteći objekt, a prihvaćaju ga i vode dva Eurofightera. Proslavljena je 100-godišnjica zrakoplovnih natjecanja. Najmodernija je forma Red Bull Air Race, koja je prvi put izvedena 2003. u Celtvegu, a od tada je postala svjetski poznata utrka sa svjetskim majstorom Hannesom Archom iz Štajerske. Očaran sam što vidim da je prije 100 godina bilo avionskih utrka. Dokaz je to motivacije, usmjerenosti na letenje i pustolovnosti letova. A prvi je zrakoplov sagrađen za natjecanja bio Blériot 11, koji je 1909. prvi put preletio kanal La Manche. P.T. Stearman, jedan od najpopularnijih doppeldekera zrakoplova na dvije palube, isticao se u akciji kao DC-2. Osobit je Bo-105. Njemu je rotorska konstrukcija omogućila da bude prvi helikopter koji izvodi looping, a to u cijelome svijetu znaju samo 3 pilota. Ovo iz Češke, Zlim 50 usavršene za umjetničke letove. Ovdje u ekipi prednjači dama. Turske zvijezde pripadaju najstarijim umjetničkim ekipama na svijetu. Djeluju od 1926. a turska avijacija već davne 52. osnovala svoj zrakoplovni umjetnički tim. Ovogodišnja smotra Air Power 2009. privukla je 280.000 posjetitelja i na njoj se nije dogodio nijedan incident. Često te leteće naprave imaju ratničku prošlost, na primjer P-38 Lightning ili B-52 Mitchell, poznati iz Drugog svjetskog rata. Patroi Swiss izvodi svoj umjetnički program na pravim ratnim avionima. Tip F-5 Tiger letio 1995. a omiljen je po svojim figurama koje nose zvučna imena Matterhorn ili Roger Federer, a sigurno ćemo im se moći diviti već 2011. godine na smotri Air Power u Celtvegu.